Ne blijedi sjećanje na Radenka Đapu, prvu žrtvu u Prijedoru u proteklom ratu. Najteže je njegovoj majci, prijateljima, ali i komšijama. Vladimir Bojanić priča da je Radenko bio izuzetno pošten i vrijedan mladić, koji tog dana dok se je spremao za posao, ni slutio nije šta ga čeka. On nam nedostaje non stop, ali to mlad momak bio pun perspektive života, a uzeli su mu život. Zašto? Da bi oni osvojili Prijedor, da bi napali. Poslije toga htjeli su i policijsku stanicu i sve, pa je izginulo mnogo momaka, mnogo civila, mnogo svega. I počet je rat zbog toga. Zdravka Karlica, predsjednik organizacije Porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila, i ovaj put je ponovila da je najžalosnije to što za ovaj zločin još niko nije odgovarao. I otac mu je umro prije 2 mjeseca i nikad nije saznao komu je tako mučki sina ubio, znači s leđa 3 metka i 4. u glavu. Stvarno žalosno. Zar za Srbe nema nikakve pravde? Da pravda nije zadovoljena, smatra i Slaviša Knjeginjić, potpredsjednik organizacije Porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila. Prema njegovim riječima, pucanjem u Radenka Đapu pucano je u mir u Prijedoru, jer je taj nemili događaj označio početak rata u gradu na Sani. I dan danas pravosuđe, odnosno tužilaštvo BiH, nije pokrenulo ništa da rasvijetli ovaj događaj, da se u Prijedoru vidi taj početak rata. Jednostavno, mnogi izbjegavaju da kažu ko je počeo rat u gradu Prijedoru. Na osnovu svega ovoga što se događalo i što je bilo, nekome nije bilo stalo do mira, a Srbima je bilo itekako stalo do mira u gradu Prijedoru. Radenko Đapa ubijen je u noći između 30. aprila i 1. maja 1992. godine. Pomenu su, osim članova porodice, prisustvovali njegovi prijatelji i komšije.